Hvala Isus i Marija. Svima je vama pozvano, poznato, kad je spasitelj ono na Zrencu Jakovljevu Samarijanku u razgovor uveo, tražio vode, pa onda malo pomalo i došli su do jedne teme crkva, mjesto na kojem se treba Bogu moliti. I ona pita, naši se mole ovdje, a vi kažete u Jeruzalemu. A Isus joj na to odgovara, ženo, vjeruj mi, dolazi čas kad će se pravi klanjatelji klanjat Ocu Nebeskom u duhu i istini. Dakle, nije bitno mjesto gdje, nego je bitno da klanjanje bude u duhu i istini. I moramo to uočiti, to naš spasitelj govori. Njegova riječ nama je važna i bitna. Da je to neko drugi rekao, recimo ja, poreš mačku, zalijep i baciti, jel tako, ko čašu vode naliti u čašu pa proliti. Bilo ko da rekne od ljudi. Ali kada naš spasitelj govori, onda njegova riječ nama ima snagu, ima svoju jakost, jačinu. I nama ona mora biti bitna, važna, temeljna. I zato je upravo temeljno ovo da on ne stavlja mjesto kao da je bitno, važno, nego govori da je bitna istina i duh istine u kojem se čovjek treba Bogu klanjati. Lijepo je to što postoje svetišta. Pa imaju ona, vi znate, javna, priznata, kako kome odgovara. Ako si moćniji, lako se prizna neko mjesto za svetište. Ako si neznatniji, pa tamo ti mjesto bilo popularno po cijelom svijetu, ko naše Međugorje, neće ti se priznat, jer ne odgovaraš nekome. Ali mjesto nije bitno. Ono što je bitno je, iz Isusove riječi čitamo, klanjanje u istini, u duhu. Što to znači klanjanje u istini, u duhu? Pa to je ono što je sveti Pavao rekao, zar ne znate da ste hramovi Duha Svetoga? Mi smo to mjesto. Svaki čovjek Božji je hram njegov i u njemu treba boraviti Duh Sveti. Isus Duha Svetoga naziva braniteljem našim i onda još nadodaje Duh istine upućivat će vas u svu istinu, njegov duh. I gdje god vlada nešto što odudara od istine, kao nekakva petljancija, muljaža, spetklarenje sa državnim vlastima, sa moćnicima, nekakvi ljudski propisi, nekakve ljudske sile, odmah je to znak da tu nema ni istine, ni duha našeg gospodina Isusa. Ovih dana slušao sam obraćanje fra Lazara Perice, pa dobro je on to izrekao u onome svome govoru. Crkva odavno otišla je putem kojim nije smila ići. Crkva mora biti zajednica Kristove braća i sestara, gdje se uvažavaju, je oni koji žele da su prvi, da se pitaju, moraju biti po Isusovoj riječi, opet po Isusovoj riječi, ne mojoj, moraju biti zadnji, poslužitelji, moraju biti, što ono se kaže, jedan kroz jedan, ljudi na mjestu. Oni moraju prije svega slušati Isusa. Nikada ne smiju se pozivati na svoju vlast, jer se to protivi Isusovom nauku i Isusovom zahtjevu. Vi nećete vladat, vi ćete služit. Pogotovo oni kojih se pita više nego ne manje, što kaže više im dano, pa će i višu odgovornost imat. Oni moraju stalno pred očima imat ono da mora se saslušat jednako i veliki i mali, da se ne smije biti pristran. Ali kad se stvori klan gdje velikani imaju svoje društvo, svoje prijatelje i onda u društvu njih kao prijatelja jedan drugome stoji kao potporan, gura ga,
da bude sigurniji, štiti ga, brani ga, još ako je neki moćniji od ovoga, onda sami znate da to sve ide drugačije nego što je naš Isus zamislio. Papa, koji bi trebao biti Isusov namjesnik na zemlji, on bi prije svega morao ove Isusove riječi stalno imati pred očima. Ne smije on crkvu svesti na to da on i njegovi poznanici, one s kojima je studirao, s kojima se susrećao, trebaju biti oni koji crkvom upravljaju. On mora se otvoriti djelovanju Duha Svetoga, istine, da istina prodire. Jer gdje istina ne prodire, onda prodiru ove spletke, politička dogovaranja, mutljaža, ono, moćni koji podupire manje moćnog i manje moćni koji štiti ovog više moćnoga. I onda ode sve u drugom pravcu nego što bi trebalo biti. Kako rekoh, i Lazar, Perica isto tako, fra Lazar, reče, nekima će ovo smetat, nekima ovo izgleda kao udar, osjeti se pogođeni pa se onda ljute. Šta se imaju ljutit? Na Isusovu riječ, na Isusov nauk. Treba ih to samo razmat, probudit, da i sami počnu Isusovu riječ uvažavat i od Isusove riječi živjeti. Pa vratimo se na ovaj razgovor Isusov na zdencu sa Samarijankom. Mjesto nije važno gdje se moliš, jer ti si hram Duha Svetoga. Isus ispituje tvoje srce i tvoje misli i osluškuje tvoju molitvu. Hoće li biti uslišana, kako će biti kod Boga primljena, puno ovisi o raspoloženju tvoga duha i ono što Isus stavlja u riječ istina. U kakvoj istini pristupaš pred Boga. Nemoj nikada misliti da ljudi, neki, mogu upravljati tobom i s tvojom molitvom pred Bogom. Kao da su oni posrednici tebe i tvoje molitve pred Bogom, pa će oni Bogu reći, Bože, nemoj se osjećati na ovu molitvu. Ko u ovom svijetu što ima onih, jel de, bliskih nekome, pa kažemo, pusti ga. Nemoj s njim uopće imati kontakta, razgovarat. Nije Bog takav da bi ljudsko biće tako se postavilo prema nekome pa spriječilo njegove molitve da do Boga dođu. To je smiješno. I taj čovjek koji tako sebi umisli da ima tu ulogu, da nečiju molitvu propušta ili ne propušta da dođe do Božeg lica, sami vidite da je smiješan u najmanju ruku, da ne govorimo teže riječi. Nemojmo biti smiješni, nego budimo ljudi koji u istini žive, a istina je Božja riječ, naš spasitelj Isus i duh njegov koji nam je dat, koji nas uvijek upozorava i priziva nam, upame sve ono što je Isus govorio, pa tako i ovo, da je on jedini posrednik između Boga i nas, da smo mi hramovi Duha Svetoga i da Bog osluškuje bilo naše. On koji sve vidi, sve čuje, sve razumije. Pred njega samo treba doći u poniznosti srca, iskreno, skromno. Bog ne voli oholicu. Kako kaže Sveto pismo, on ga izdaleka poznaje. Pa zato nemojmo dopustiti da te oholice nekako i nas u svoju oholost uvuku, jer čim uđem u tu oholost, odošmo i mi kud ne treba, je li tako? Evo, pokušavamo da nekako uživo uključimo koga, ali očito ne ide ili nismo tome vješti, ili nas jednostavno ova tehnika sama protiv nas pa neće da nam dopusti to, ne znam u čemu je riječ, ali to je nebitno. Bitno je ovo da mi shvatimo i razumimo. Bog te voli, Bog te ljubi. Nimalo manje nego drugo, bilo koje njegovo dijete. Da jedno dijete rekne svom roditelju kako Bog više voli drugoga od njega, zapravo svom roditelju, znate da to boli.
Tako bi našeg Boga bolilo kad bi mi njemu pribacili da on nekoga više voli od drugoga. On voli istinu. On voli duh svoj koji je u nama. I ako je duh njegov u nama, onda ćemo razumiti i shvatiti. Neka duh sveti umjesto nas, kroz nas upućuje Bogu vapaje naše, molitve naše. Bog nas čuo, Bog nas štitio. I klanjajte se Ocu Nebeskom u duhu i istini. Neka vas sve blagoslovi, čuva sve mogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. I slava našem svesilnom Bogu vjekove. Slava mu.